Na kraju sela, u staroj trošnoj kući, živjela lijepa i neobična djevojka. Od bake je naslijedila karte. Osim jedne koze, starog kreveta i peći, karte su joj bile jedino nasljedstvo, jedino bogatstvo. Gledajući prekrasne slike na kartama, vidjela je puno neobičnih prizora koji će se dogoditi u budućnosti. Vidjela je da će biti pozvana pred učenu osobu i da će njezina tajna biti otkrivena. Ali baka koja je došla, tko zna od kuda, nitko u selu to nije znao, zamolila je prije smrti unuku da ne govori nikome o kartama i onome što vidi. Zamolila je djevojku da to ostane tajno. Budući da je bila pismena, a naučila i unuku pisati, neka unuka ono što vidi zapisuje na papir koji je ona sa sobom donijela još davno kad je u selo došla. Sve je bilo dobro dok jedna radoznala susjeda nije vireći kroz prozor vidjela što djevojka radi. Brzo je otrčala u crkvu k svećeniku i optužila djevojku da nešto čara, crta i zapisuje, zbog čega će se sigurno dogoditi veliko zlo u selu. Pozove svećenik u crkvu djevojku kako bi ispitao i istinitost optužbe radoznale žene. Još joj poruči da donese karte. Znebivala se skromna djevojka, otkud svećenik zna za njezino naslijeđe. Ali kako je bila jako pobožna, uze svoje blago i zaputi se u crkvu. Dočeka je ozbiljan svećenik, jer i optužba je bila ozbiljna. I upita: čuo sam da čaraš, a ljudi vjeruju da će se zbog toga dogoditi neko zlo u selu. Ne mogu ih razuvjeriti dok sam ne čujem istinu, pa te lijepo molim da mi je objasniš što radiš s tim kartama, što vidiš u njima, što zapisuješ i crtaš, da bih mogao pravedno prosuditi. Želim samo biti pravedan i obaviti svoju dužnost pred Bogom i ljudima. Djevojka smjerno odgovori: istina je najveći dar pred Bogom i ja ću vam potanko objasniti što radim i što vidim. Iako mi je baka rekla da je to tajna, da o njoj ne smijem pred neukim ljudima govoriti, vama ću reći: vi ste učeni, pa prosudite. Meni karte pokazuju svu Božju veličinu o kojoj vi na drugi način govorite meni i narodu. A sada me poslušajte. Najprije iz svoje škrinjice koju je nosila izvadi karte zamotane u bijelo laneno platno i raširi ih po stolu. Izvuče kartu As i reče: kada vidim ovu kartu, iz nje čitam poruku o postojanju jednog jedinoga, jedinstvenog Boga. Vidim prvi dan kada Bog stvori zemlju. Jedno je Otac svih stvari, ono je nedjeljivo, ali iz njega je sve nastalo. On je stvorio čovjeka i u njega udahnuo dio svoga daha i božanskog duha. Tada pokaza na dvojku i reče: dva me podsjeća na drugi dan stvaranja, kad Bog reče: neka bude svjetlost. Dva predstavlja i stari i novi zavjet, predstavlja i sveti sakrament vjenčanja. Podsjeća me na Božje obraćanje Noji, kad ga je uputio da izgradi arku i ukrca u nju od svake vrste po dvoje, muško i žensko, što Noa i učini. Kad gledam u trojku, govori mi o svetom trojstvu, Ocu, Sinu i Duhu Svetom. O trećem danu, kada Bog razdvoji zemlju od voda, tri ima i značenje tajne vremena, prošlosti, sadašnjosti i budućnosti.
tajne prostora koji čine tri odrednice, dužina, širina i visina. Podsjeća me i na tri dijela čovjeka, glavu, gnijezdo ideja i inteligencije, srce, dvoranu nebeskih sjećanja i tijelo, hram duše izgrađen od zemaljskih elemenata. Četiri mi govori o četiri evanđelista, Marku, Luki, Mateju i Ivanu. O četvrtom danu kada Bog stvori sunce, mjesec i zvijezde što upravljaju danima, mjesecima, godinama. Četiri govori i o čvrstini, temeljitosti i postojanosti. Četiri su elementa, četiri strane svijeta, četiri godišnja doba, a i u kartama su četiri boje. Petica mi govori o pet velikih proroka koji je Bog odabrao da posvete narod Izraela i na pet mudrih djevica koje upališe njihove svjetiljke. Petoga dana Bog stvori ribe i ptice. Postoji pet mističnih značenja. Pentagram je sastavljen od pet svetih slova i pet je broj čovjeka, simbol njegova jedinstva s kozmosom. Kad vidim kartu 6, govori mi o tome da je Bog stvarao svijet 6 dana i da je 6. dana stvorio zemaljske životinje i čovjeka na svoju sliku i priliku. 6 je savršen broj, jedini koji je jednak zbroju svojih polovica, svojih trećina i svojih šestina. 6 predstavlja i Božju zapovijed čovjeku. Radit ćeš 6 dana, a 7. nećeš poduzimati nikakva posla, već ćeš se odmarati. 7 mi govori o 7. danu kada se Bog odmarao diveći se vlastitim djelima. 7 govori i o 7 svjetskih čuda. Taj broj predstavlja i život jer sadrži tijelo izgrađeno od 4 elementa zraka, vatre, vode i zemlje, te dušu čija su 3 elementa strast, želja i razum. 7 je otvora u čovjeku, 7 životnih centara koji povezuju 4 razine čovjeka. 7 je smrtnih grijeha, 7 glazbenih nota, 7 dana u tjednu, 7 duginih boja. 8 je broj koji govori o 8 pravednika spašenih od potopa, Noji i njegovoj ženi, njegovu starijem sinu Semu i njegovoj ženi, srednjem sinu Hamu i njegovoj ženi i najmlađem Jafetu i njegovoj ženi. 8 označava vječnost i puninu. Podijeljen jedan put, njegove su polovice jednake. Podijeljen 2 put, ostaje paran. Djevojka zastade za trenutak. Osmijehnu se i nastavi. 9 je broj temelja života. Govori o 9 muza koje upravljaju umjetnošću i znanošću. 9 je i broj gubavaca koje je izliječio Isus Krist Spasitelj. 10 mi govori o 10 Božjih zapovjedi koji je Bog dao Mojsiji na brdu Sinaju, ispisanih na kamenim pločama. 10 predstavlja savršenstvo, jer je jedini broj koji u sebi sadrži zbroj prva 4 broja. Kad ugledam kartu 11, paža, u svakom čovjeku prepoznajem Božje dijete i Božju zapovijed, ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Vidim u toj zapovjedi kozmičku pravdu. Iz kompleta izdvoji karte konjanika i nastavi dalje govoriti. Kraljica mi govori o svetim ženama.
prvoj ženi, Evi, majci ljudskog roda, drugoj majci djevici koja na svijet donese Isusa Krista, našeg gospodina. 13 je i broj preobrazbe, broj promjena. Broj sudionika posljednje večere kada je Isus znao istinu, tko će ga izdati, a tko zanijekati. Kad vidim kralja, on mi govori o velikom kralju, Bogu, stvoritelju svemogućem, o mudrom kralju Salamonu, sinu Davidovu i o prvom čovjeku, ocu ljudi Adamu. Sada su ispred vas 52 karte koje označavaju 52 tjedna u godini. 40 karata označenih brojevima govore mi o 40 dana i noći koje je Mojsije proveo na gori Sinaj, prije nego što je od Boga primio zakon i sve te zapovjedi za narod Izraela. Tada djevojka u ruke uze karte konjanika, one numerirane brojem 12. Ovo su posebne karte koje čovjeka podsjećaju na 4 anđela kerubina, anđele znanja koji govore o kozmičkom znanju u svim religijama čovječanstva. Te mi karte govore o 12 zvijezđa, 12 zodijačkih znakova, 12 apostola, 12 mjeseci u godini, od 12 plemena Izraela, 12 vrata Jeruzalema. Djevojka zašuti, držeći u ruci još jednu kartu. Svećenik je pogleda i zapita. Sve si mi lijepo objasnila i zadivila me mudro skrivena iza svih tih brojeva i slika kojoj te je naučila baka. Ti si zaista u nasljeđe dobila blago. Sada mi još reci što znači ta karta u tvojoj ruci. Ovo je karta luda i za mene ona označava naivna čovjeka, dobra srca. Čovjeka koji s povjerenjem gleda na sve ljude. Tako je ja vidim, ali onaj koji me potkazao u njoj sigurno vidi budalu i lopova, jer nju sam u ruci držala kad mi se učinilo da me kroz prozor netko gleda. Svećenik s razumijevanjem pogleda djevojku, blagoslovi je i uputi kući. Posavjetova je da to znanje više ne taji, već da pomaže ljudima. Reče joj još da se ljudi najviše boje onoga što ne znaju i ne razumiju. Pozove onu radoznalu ženu i upozori je da je njezina radoznalost mogla završiti kobno. Ukori je zbog neznanja i posla kući. Nakon tog događaja puno je ljudi posjećivalo djevojčinu kuću iz raznih krajeva. Dobar glas se daleko čuje. Kada bi odlazili od nje ozarena lica i s osmijehom, znala je djevojka da svoj posao radi dobro. Za dobro i utjehu svoje je karte upotrebljavala. Znala je da bi njezina baka bila sretna što njezino naslijeđeno blago pomaže mnogima. Bog zna sve vaše snove, ali izrecite ih, jer se Bog ne miješa u poslove čovjeka bez njegove molbe. Iz knjige Anđeoskog tarota, autor Kata Riznar. Hvala na slušanju.